Apsolutno ništa nije lakši, samo je teže i teže, kaže nam ovaj gospodin kojeg smo pitali da li je u kupovini primijetio bilo kakvu stabilizaciju cijena. Ono što su oni te marže malo umanjili, to je tjestenina, makaroni, ovo ono. Ja nisam primijetio nigdje da je meso pojeftinilo. Slično kažu i ostali građani. Cijene na određenim artiklima kao jeftinijim su istaknuti u marketu koji nam je dozvolio snimanje. Za građane nedovoljno. Mislim da je prosto to i prerano i premalo, mislim prerano za nas da primijetimo, prekasno možda generalno, ne mislim, nadam se da ćemo nešto osjetiti. Ne, ja ne primijetim uopšte ništa, vjerujte. To je samo šuplja priča, ništa drugo nema, sve isto, ili samo cijene rastu. Nisam ništa primijetila, samo sam primijetila da je svaki put kad idem da je sve skuplje. Za penzionere vjerovatno nešto malo i malo, nije to neki baš. Nisu ništa smo, ovdje kod nas ništa nismo. Iz udruženja potrošača skreću pažnju da su poskupljenja drugih proizvoda zasjenila niže cijene proizvoda kojima je marža ograničena. Neki efekti nisu onakvi kako su možda očekivanja građana bila, zato što je bez obzira na ova ograničenja se one druge namirnice koje poskupe nekako se sve to negdje izbalansira da se ne osjete, da građani u suštini ne osjete da je došlo do nekog drastičnog smanjenja bilo čega. Ekonomisti smatraju da je ograničavanje marže dalo efekt. Za najsiromašnije kojima dobro dođe bilo kakvo olakšanje. Ipak, kaže profesor Šajin, potrebno je dugoročno rješenje. Obje vlade ili bez obzira ko donosi odluke trebali bi praviti dakle dugoročnije mjere koje će biti učinkovitije nego ove koje su trenutno. To je kap vode u moru za poboljšanje standarda ljudi i institucija koje se time bave. Neki su primijetili da su možda neke drugi artikli malo više porasli u odnosu na one koji su službeno stavljeni, koji su na neki način dio ove akcije. U Inspektoratu Republike Srpske kažu da, iako nije riječ o zakonskoj obavezi, veliki broj trgovaca pokazao je razumijevanje i značaj kampanje društveno odgovorno. Inspekcija u Federaciji također je kontrolisala mjere. Federalni istražni inspektorat je u oktobru 2023. godine izvršio 91 inspekcijski nadzor, u okviru kojeg je utvrđeno 27 nepravilnosti, što podrazumijeva izdavanje 46 prekršajnih naloga s financijskim teretom od 27.750 konvertibilnih maraka. U marketu koji smo posjetili na policama su istaknuti proizvodi sa nižom cijenom poput određenih vrsta brašna, šećera, ulja, soli, tjestenine, mliječnih proizvoda te deterdženata za veš i suđe.